Glavnokomandujući oružanih snaga Ukrajine, general Valeri Zalužni, je uputio video poruku predsjedniku Vladimiru Zelenskom. Zalužni je u svom obraćanju predsjedniku zatražio da se potpiše i odobri zakon za oštrije kažnjavanje vojnika koji napuštaju svoje borbene položaje. Na taj način, glavnokomandujući ukrajinske vojske je javno priznao pojavu bekstva vojnika sa položaja.